Rajvo selo, okruglo pa fino, u njemu je vašarna i lino. Dječja skupina Kuda Sava Rajevo selo djeluje pod vodstvom Zdrinke Čengija, broji oko 25 članova, a bilježi nastupe na manifestacijama kao što su Raspjevana Svelferija, Vinkovačke jeseni, Igre na Bedenku u Vođincima i mnogim drugim. Nastupit će sa spletom kola i dječjih igara. Igra kolo, ja posijah repu, tko je moje guske krao, čvorak, čvorak, mi smo djeca vesela, ide vlak teretnjak.